Vidjeh da Isusov križ staja okomito iznad Adamove lubanje i bijah poučena da je to mjesto središte zemlje, pri čemu mi bijahu rečene mjere i brojevi prema svim krajevima svijeta koje sam zaboravila. Blažena Ana Katarina Emerik. Golgota aramejski Gulgol ta, lubanjsko mjesto. Latinski Kalvarija, naziv koji je ušao u žive jezike. Brežuljak kod Jeruzalema gdje je bio raspet Isus Krist, jaganjac Božji, koji je na sebe uzeo grijehe svakoga čovjeka ikada rođenog na zemlji. Zato je Golgotski križ središte svijeta i čovječanstva te Božjega potpunog nauma spasenja. Postojala je tradicija među Židovima da je lubanju Adama Noa povjerio sinu Šemu, a potom ju je Melkizedek pohranio na mjestu nazvano Golgota. Govori se da glava Adamova leži tamo gdje je Krist, glava svih, da je dakle kršten Kristovom krvlju koja je tu istekla. A govore neki osobiti svetitelji kako su primili po predaji da je tu sam Adam bio pokopan. Golgota u viđenjima blažene Ane Katarine Emerik. Kad sam razmišljala o imenima stijene na kojoj razapeše Isusa, Golgoti, Kalvariji, Lubanji, stigla sam u opsežno razmatranje o tom mjestu i to od Adama sve do Krista. Ono čega se još sjećam je sljedeće. Vidjeh kako u špilji, gdje se Isus na Maslinskoj gori iznojio krvavim znojem, Adam nakon svoga izgona iz raja tuguje. Vidjeh da je u špilji s jaslama u Betlehemu set obećan Evi i da ga je tamo rodila. Vidjeh da je Eva boravila u špiljama u kojima poslije bijaše esenski samostan Masva kod Hebrona. Često sam već vidjela da kosti Adama i Eve ne ostadoše u njihovu grobu na Golgoti. Noa je neke od njih imao u arci i one su se kod predaka prenosile od koljena na koljeno. Vidjeh da su Noa kao i Abraham kad prinašahu žrtvu uvijek na žrtvenik postavili više Adamovih kostiju i pritom podsjećahu Boga na dano obećanje. Kad Jakov podari Josipu kićenu haljinu, vidjeh da mu dade i Adamove kosti kao svetinju. Josip je Adamove kosti uvijek nosio na prsima i s njegovim vlastitim kostima dospjele su prvi relikvijar koji Izraelova djeca ponesoše sa sobom iz Egipta. Vidjeh Golgotu u doba Ilije. Tad nije bila onakva kao u Isusovo doba, bijaše to brežuljak pun zidina i špilja, nalik na grobove. Vidjeh proroka Iliju kako tamo silazi u neku špilju, kako iz kamenih načvi u kojima ležahu kosti uzima jednu lubanju. Anđeo mu se ukazao koji mu reče: ovo je Adamova lubanja. Prorok htjedne lubanju iznijeti, no anđeo mu ne dopusti. To mjesto, nakon što je prorok ispričao što se zbilo,
dobilo ime lubanja, Golgota. Vidjeh da je Isusov križ stajao okomito iznad Adamove lubanje i bijah poučena da je to mjesto središte zemlje, pri čemu mi bijahu rečene mjere i brojevi prema svim krajevima svijeta koje ja zaboravih. Golgota je središte svemira.